Zadovoljstvo mi je predstaviti uvodnu konferenciju u Moji Up projekt koji će se održati u četvrtak 31.8. između 10 i 12 u prostorijama Tehnološkog parka Zagreb na Velesajmu. Konferencija je znači povodom pokretanja projekta u sklopu potpore u sklopu projekta Moji Up koje je tvrtka Mobile Gym dobila kao potporu od Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta i koji se provodi u suradnji sa provedbenim tijelom HAMAG Bicro. Izuzetno smo zadovoljni i sretni što smo dobili ta sredstva, zato jer je to još jedan dokaz da je projekt Moji prepoznat kao projekt sa velikim potencijalom i perspektivom. Osnovni ciljevi tog projekta se zapravo u potpunosti preklapaju sa našom trenutnom vizijom i stadijom u kojem jesmo, a to je internacionalizacija proizvoda, komercijalizacija proizvoda i završetak, odnosno unapređenje proizvoda. Moji je danas završen kao jedna cjelina, komercijalni proizvod koji je već na tržištu i definitivno nam jedna ovakva potpora daje ogroman vjetar u leđa da u narednom periodu zapravo ostvarimo te naše ciljeve koje smo zacrtali, to je izlaz prije svega na međunarodno tržište i komercijalizacija proizvoda na međunarodnom tržištu. Naravno, kao i svaki softver, ima jako puno prostora za poboljšanje i za unapređenje, tako da ćemo jako puno pažnje i vremena iz tih sredstava iskoristiti isto tako za unapređenje proizvoda i za doradu kako bili što konkurentniji sličnim proizvodima, odnosno konkurentnim proizvodima na tržištu. Ukratko o Mojiju, dakle Moji je platforma, softver za fitness industriju koja u svojoj prvoj fazi, trenutnoj fazi, ja bih rekao, omogućuje osobnim trenerima, osobnim fitness trenerima da na jednostavan način upravljaju svojim klijentima, bazom vježbi s kojima rade, da kreiraju programe za te svoje klijente, da im dodjeljuju programe i to sve rade u jednoj svojoj web aplikaciji, u web sučelju, dok klijenti s druge strane dobivaju programe koje im je trener zadao na svoju mobilnu aplikaciju. Na toj mobilnoj aplikaciji oni kompletno vide program treninga, imaju pridružen video zapis uz svaku vježbu, tako da ukoliko rade bez trenera mogu vidjeti i kako se neka vježba izvodi, kako bi se ona trebala raditi. I nakon što se neka pojedina vježba odradi, klijent u aplikaciju upisuje točno što je odradio i to u realnom vremenu odlazi trener u njegovu aplikaciju, naravno u bazu podataka, i trener u realnom vremenu ima uvid u sve što se događa. Međutim, isto tako jako puno trenera i klijenata koji rade jedan na jedan živo koriste Moji, zato jer imaju mogućnost zapisivanja svega što rade, ostaje jedan history koji je jako bitan, radi statistike koje smo također posvetili jako puno pažnje u našoj aplikaciji. Tako da zapravo radi te statistike jako, i evidencije svega što se radi, je jako korisno voditi tu evidenciju čak i ako radite uživo sa svojim trenerom, jer nakon nekakvih, ne znam, 6 mjeseci, godinu dana ili koliko god već dugo radite, nakon 2 mjeseca već vi imate pregled svega što ste odradili, statistički prikaz, grafički prikaz i treneru je to bitna informacija, a klijenti također isto tako mogu imati uvid u svoj napredak, u progresu, sve ono što su odradili, što im je također jako bitno. Jedan poseban segment koji svakako želim spomenuti je suradnja sa školama, gdje je Moji prepoznat kao idealna platforma za nastavnike tjelesne i zdravstvene kulture u hrvatskim školama. Ta inicijativa je pokrenuta od profesorice Mirele Šunde iz Đakova prije otprilike godinu dana, koja je htjela upravo takvu jednu platformu kako bi svojim učenicima omogućila dodatno vježbanje onima koji to žele i koji su nju znali pitati itd. I ovoga zapravo smo našli vrlo brzo zajednički jezik i suradnju i nakon što smo obavili par razgovora pokrenuli smo tu priču. A ono što je posebno bitno i nama zanimljivo, to je da je Kineziološki fakultet nakon toga prepoznao naš projekt i ušao u partnerstvo s nama, tako da nam je Kineziološki fakultet danas
partner na projektu. Postoji čitav tim stručnjaka sa Kineziološkog fakulteta koji s nama surađuje sada na daljem razvoju proizvoda, usmjerava nas i to je apsolutno najbolja stručna pomoć koju na ovim prostorima možemo dobiti, tako da smo s te strane zahvalni Kineziološkom fakultetu. Dodatno, u sklopu internacionalizacije našeg proizvoda preko Algebre i Algebrenog MBA programa uspostavili smo suradnju sa Indiana University, gdje ćemo zapravo cijeli idući semestar, koji počinje sad u 9. mjesecu pa do kraja, znači do kraja godine, imati na raspolaganju cijeli jedan tim studenata koji će raditi po našim uputama i željama istraživanje tržišta u Americi. Na kraju, ono što je bitno, financijska održivost projekta se temelji, znači, na kontinuiranom ulaganju u nadogradnju, znači, postojeće aplikacije, na edukaciji djelatnika i u daljem razvoju proizvoda svakako očekujemo da ćemo, već sada smatramo da smo vrlo konkurentni na tržištu, a smatramo da ćemo daljim razvojem i ulaganjem zapravo pozicionirati se negdje pri vrhu ove naše tržišne niše i biti uspješni u našem budućem poslovanju.